Lijep pozdrav u vijestima Vinkovačke televizije. Vodostaj Dunava u Vukovaru dosegnuo je 660, a u Batini 765 cm. Zbog rasta vodostaja Dunava u Hrvatskim vodama su predložili da se proglasi izvanredno stanje za cijeli tok Dunava, što je vukovarsko-srijemski župan Božo Galić i učinio. Iako u Vukovaru vodostaj nije dostigao 680 cm, što je granica nakon koje se proglašava izvanredno stanje, u Hrvatskim vodama, kako je na sjednici Gradskog stožera za zaštitu i spašavanje iznio direktor za Donju Dravu i Dunav Siniša Kukić, procijenili su da se ipak radi o vrlo visokom vodostaju. Intenzivne pripreme za nadolazeći vodni val i dalje traju. Kako naglašavaju iz Hrvatskih voda, ne očekuju se veći problemi i Hrvatska se ovoga puta na vrijeme pripremila. Sadašnje su prognoze da će vodni val iz Mađarske sutra ući u Hrvatsku, dok će u Vukovaru biti u subotu prije podne i očekuje se da neće biti veći od onoga iz 2006. godine. Do sada je na 100 km Dunavske obale u Hrvatskoj ugrađeno 350 tisuća vreća pijeska. Imamo sve scenarije razrađene. Hrvatske vode zajedno sa zajednicom, sa Hrvatskom vojskom, sa policijom, sa vatrogascima, sa udrugama branitelja, danas smo tu, zaista je bila jedna sinergija koja će dati rezultate i vidjet ćemo da smo možda spremni za ovu vodu nego što su zemlje koje su razvijenije od nas, kao što su Njemačka i Austrija. Nadam se da će taj vodeni val što kraće i što će brže, očekujem da će što brže proći, i u svakom slučaju opreznost zbog opasnosti koja je tu nikad dosta. Vukovar kao domaćin pridružio se mnogobrojnim gradovima u Hrvatskoj gdje je održana ili će se održati akcija Kupujmo Hrvatskoj vrijedne ruke. Akcija je započela u travnju, odazvalo je se oko 100 izlagača, među kojima su bili oni kojima je komora dodijelila znakove Izvorno Hrvatsko i Hrvatska kvaliteta. Uz mnogobrojne izlagače iz Hrvatske, uz velike proizvođače kao što je Borovo, izlagali su oni manji koji se bave izradom tradicijskih proizvoda, ali i drugim zanatima. Cilj akcije Kupujmo Hrvatskoj zapravo promocija kvalitetnih i konkurentnih proizvoda, ali i poticaj industriji da osmisli nove proizvode koje će svoje mjesto pronaći na domaćem, ali i zahtjevnom svjetskom tržištu. Kupnjom hrvatskih proizvoda čuvamo radna mjesta i time stvaramo preduvjete za otvaranje novih. Ova akcija i to poručuje. Trebamo promišljati što to kupujemo. Jasno, ako trebamo birati između dva jednako kvalitetna proizvoda, da bi onda bilo normalno da biramo naš proizvod, prije svega jer je iz našeg okruženja. Na taj način pomažemo našoj industriji, našim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, našim obrtnicima, našim udrugama i svakome ko se pokušava na ovom tržištu naći sa nekakvim proizvodom. Pa evo, mogu vam reći da je posjećeno, da ima ljudi i ima interesantnih stvari. Mogu vam reći da je velika promocija, ljudi vide, upoznaju se, i što najbitnije, prirodno je, jel? Nema konzervansa, nema kemikalija, što je danas jako rijetko. Školska godina koja je na kraju bila je uspješna za učenike, mentore i škole iz Vukovarsko-srijemske županije. Na natjecanjima svih razina od školske do državne sudjelovalo je 15.200 učenika. Njih 11.220 natjecalo se u području znanosti i struke, dok ih je 3.980 sudjelovalo na sportskim natjecanjima. Postigli su i zavidne rezultate, među kojima i brojna prva mjesta. Više od 100 učenika sa svojim mentorima okupilo se u Vinkovačkoj dvorani Lenije, gdje su prigodno i nagrađeni. To je lijepo, evo, kad se svakog učenika ponaosob, neovisno o stupnju rezultata, da se prozove, da se pokloni pažnju, onako, iako lijepa gesta. Unatoč, evo, teškoj gospodarskoj situaciji, možemo reći da naše školstvo ispak funkcionira. Sva zamišljena natjecanja koja su planirana, ona su i provedena. Imamo pobjednike na županijskoj, državnoj razini, svih predmeta imamo sjajne rezultate u športu, pojedinačno i ekipno. Više od 15% naših izvornih prihoda županije mi dajemo za potrebe školstva, znači od plaćanja prijevoza učenika pa do stipendija. Mislim da je to, i naravno mnogih drugih aktivnosti, mislim da je to vrlo bitno i mi bi vrlo rado izdvojili još više novca, međutim financijska situacija je takva da se trenutno više ne može, ali naravno svjesni smo i gospodarske situacije i financijske situacije roditelja i jednostavno dajemo sve od sebe da djeca imaju što kvalitetnije i bolje obrazovanje i da imaju što bolje rezultate i sutra imaju naravno svoju struku, svoje znanje i zamjene nas koji trenutno obnašaju neke dužnosti.
Sport. Biciklistički klub Sokol Vinkovci sudjelovao je na nacionalnom prvenstvu na brdu Usponu na Učku, koje je već tradicionalno organizirao biciklistički klub Rijeka. Ovo je bio 35. trofej Učka, a utrka je vožena za sve kategorije uz sudjelovanje najboljih hrvatskih penjačica i penjača. Iako treniraju u ravnoj Slavoniji, vinkovački biciklisti su postigli solidne rezultate. Najuspješniji je bio Zvonimir Zadro, koji je pobjedio u kategoriji početnika B i postao nacionalni prvak do 14 godina. A Filip Čengić je bio drugi u kategoriji juniora. Arijan Cindrić je u konkurenciji početnika bio peti, a junior Stjepan Šimić sedmi u svojoj kategoriji. I na koncu samo kratko o vremenu. Danas je bilo umjereno oblačno i toplo s temperaturom od oko 20 stupnjeva. Sutra će prevladavati sunčano, a samo će u Slavoniji i Baranji biti povremeno umjerene na oblake uz malu vjerojatnost za kratkotrajnu kišu ili poneki pljusak. Najniža jutarnja temperatura je između 8 i 14, najviša dnevna uglavnom između 23 i 28 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala za pozornost i doviđenja.